tiču upravo i ovog područja, odnosno područja Istre, ali i Kvarnera, Rijeke, pa rekla bih i Gorskog kotara. I tiču se diverzifikacije ekonomske aktivnosti. Dakle, nalazimo se u području zapravo koje je obilježeno monokulturom turizma i koje zapravo kao i sva naša obalna područja predstavlja područje koje je u velikom dijelu ovisno naravno i o tom turizmu. Da bi turizam postao održiv i da bi turizam donosio one dobrobiti za naša područja, a da bi eliminirali one negativne stvari koje nam donosi, nužno je zapravo stvarati i ulagati u druge ekonomske grane. Pa prije svega, ako ništa drugo, zato da bi naši klinci koji završavaju neke druge fakultete iz STEM područja, iz primjerice strojarstva, iz brodogradnje, iz digitalnog područja, da bi mogli ovdje ostati, a i imati radno mjesto. Da ne bi morali odseliti zato što nema drugih vrsta radnih mjesta ovdje. E sad, kako to postići, kako nakon 30 godina zapravo uništavanja industrije i proizvodnje i proizvodnosti kao takve u Hrvatskoj i ponovno pokrenuti. Dakle, mi priliku za to vidimo upravo u zelenoj tranziciji i postizanju ciljeva zelene tranzicije kroz zelenu reindustrializaciju. Dakle, ono što želimo napraviti je pokrenuti one gospodarske sektore koji stvaraju dobre usluge koji su nam potrebni za veću energetsku samodostatnost Hrvatske, za veću prehrambenu samodostatnost Hrvatske, ali isto tako za sve one grane koje proizvode dobre i usluge koje su nam potrebni primjerice u prometu, koji su nam potrebni u drugim sektorima kao što je primjerice energetska obnova kuća i zgrada, znači to je industrija građevnog materijala. Za sve te industrije mi smo predvidjeli na nacionalnoj razini sklapanje nacionalnih strateških partnerstava u kojima, naravno osim naše buduće vlade koje vjerujemo da ćemo participirati zajedno sa partnerima od centra na lijevo, će biti predstavnici znanstveno-istraživačkog sektora, proizvodnog sektora, posebno tehnoloških kompanija i isto tako javnih tvrtki u javnom vlasništvu, kako bismo ih povezali i financirali projekte i programe za proizvodnju tih novih dobara i usluga koje su nam potrebne i kako bi hrvatsko gospodarstvo proizvodilo ono što nama EU financira da kupujemo, ali nažalost sada kupujemo tako da to uvozimo.